Psi s najtužnijim očima često posjeduju tonu labave i opuštene kože, te suzne i tužne oči koje su mnogim ljubiteljima životinja neodoljivo slatke. Želite li vidjeti sve? Prije nego krenemo s listom, pozivam te da se pretplatiš na kanal svih ljubitelja životinja, te da pozoviš svoje prijatelje na društvenim mrežama da učine isto. A sada slijedi top 10 pasmina pasa s najtužnijim očima na svijetu. Na 10. mjestu liste nalazi se Pekinezer. Ime ove nevjerojatno bundaste pasmine dolazi od drevnog grada Pekinga. Dakle, sada znamo da Pekinezeri imaju predivno krzno, ali što je s očima? Mnogi vlasnici navode kako Pekinezeri imaju preslatke okice koje ponekad izgledaju tužno, ali upravo zato vlasnicima nije ništa problem napraviti za njih. Na 9. mjestu nalazi se Mops. Svi se možemo složiti kako Mopsi imaju posebni izgled. Oni imaju ravno lice, preslatke velike oči, opuštenu kožu i upravo to ih čini za mnoge potencijalne vlasnike pasa naprosto neodoljivima. Nama su prvenstveno na ovoj listi zanimljivi jer imaju opuštenu kožu koja njihove oči čini tužnima i slatkima. Na 8. mjestu nalazi se bokser. Zaigrani bokser psi nemaju veliku dlaku, imaju ravno lice i također kao i mopsi, opuštenu kožu. Na internetu možete vidjeti puno slika na kojima imaju lijepe i slatke, ali i suzne oči. Upravo taj sladak i tužan pogled, ali i velika odanost čini ih posebno primamljivim izborom za nove kućne ljubimce. Na 7. mjestu liste nalazi se burdoška doga. Burdoška doga je izuzetno snažna i čvrsta pasmina pasa koja je poznata po vuči teških predmeta. Ipak njihova snaga nije vidljiva po njihovim očima. Naime, posjeduju opuštenu kožu koja čini njihov vanjski izgled tužnim. Na 6. mjestu liste nalazi se engleski buldog. Engleski buldozi su za svoju veličinu izuzetno teški i jaki psi. Ove dvije karakteristike potrebno je također ukomponirati s opuštenom i obješenom kožom koja čini njihov izgled tužnim. Na 5. mjestu liste pasmine pasa s najtužnijim očima nalazi se kineski Shar-Pei. Kineski Shar-Pei psi poznati su po mnogim karakteristikama poput neovisnosti, slaboj odanosti te ne najboljoj prijateljskoj nastrojenosti. Također, oni su psi s izuzetno izraženom, opuštenom i obješenom kožom. To ih čini posebno slatkima i upravo zato se nalazi na ovoj ljestvici. Na 4. mjestu liste pasmine pasa s najtužnijim očima nalazi se napoljski mastif. Psi s izuzetno karakterističnim i masivnim izgledom su definitivno napoljski mastifi. Ova drevna i velika pasmina pasa poznata je po izuzetnoj masivnosti i visećoj koži. Također zbog masivnosti i viseće kože oči im izgledaju crveno i tužno. A sada slijede top 3 pasmine pasa s najtužnijim pogledom. Spremni? Na 3. mjestu liste pasmine pasa s najtužnijim pogledom nalazi se francuski buldog. Francuski buldog je skroman i nezahtjevan pas koji je odličan za život u kući, stanu i za početnike. Ono što ih čini također primamljivim izborom za kućne ljubimce je i preslatki, ali ponekad tužan izgled suznih očiju. Na 2. mjestu liste pasmine pasa s najtužnijim očima nalazi se krvosljednik. Krvosljednik psi osim što posjeduju odličan miris i super su za poslove praćenja i pronalaska, oni posjeduju i karakteristični izgled. Naime, njihova velika, opuštena i viseća koža daje im slatki i suzni izgled očima. Ljubitelji životinja često navode kako su oni uvijek tužni, iako to nije istina. I na 1. mjestu liste pasmine pasa s najtužnijim očima nalazi se engleski baseti. Engleski baseti su kao štenci mnogim ljubiteljima životinja naprosto neodoljivi. Oni imaju kratke i naborane noge, tonu labave kože, velike uši te mekane, slatke i tužne oči. I također kada odrastu nisu ništa manje slatki i uvijek izgledaju potpuno tužno, iako to nisu. Nadam se da ste uživali u listi top 10 pasmina pasa s najtužnijim očima na svijetu. Iako ti psi izgledaju jako tužno i neodoljivo slatko, oni su jedni od najpopularnijih kućnih ljubimaca i ljubitelji životinja ih naprosto obožavaju. Ako znaš za još neke pasmine koje sam propustio u videu, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najmanjih pasmina pasa na svijetu, još mnogo više. Sačujemo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!